Carnet pokreće reviziju svih besplatnih HR domena. Naime, svi koji ih posjeduju trebaju provjeriti i ažurirati podatke o vlasništvu. Carnetova revizija besplatnih HR domena je u tijeku. Oni koji se ne odazovu reviziji riskiraju deaktivaciju ili u krajnjem slučaju brisanje svoje web adrese. Pa ne isključuju se naravno još uvijek domene. Da, sada smo tek u jednom prvoj fazi gdje prikupljamo točne podatke, prvenstveno OIB i email adrese, zato što nam je želja da će se buduće domene administrirati na automatski, znači online način. Vlasnici besplatnih HR domena pozivaju se da provjere svoje kontakt podatke. Promjena kontakt podataka započinje pomoću obrasca koji se s Carnetovih web stranica može preuzeti u obliku PDF dokumenta. Ispunjeni i ovjereni dokument potom je potrebno dostaviti Carnetu putem elektroničke pošte, faksa ili pošte. Mi smo do sada se susreli sa jednim relativno malim brojem javljanja na naš poziv za ažuriranjem email adresa i to je otprilike 5% od svih registriranih domena. A vjerujemo da je moguće da su ljudi jednostavno provjerili podatke i da su podaci ispravni i da nema potrebe za promjenom. Međutim, isto tako vjerujem da ljudi nisu ni upoznati sa činjenicom da je to nužno napraviti. Procjenjuje se kako će od 65.000 trenutno registriranih besplatnih HR domena, njih 10.000 biti izbrisano. Mnoge tvrtke, obrti, u međuvremenu su propali ili ugašeni. Postoji i problem oko registriranog imena. Novi pravilnik stroži je oko prava na besplatnu domenu. Po sadašnjem pravilniku ime domene mora biti gotovo jednako imenu tvrtke. Znači, prijašnji pravilnik je dozvoljavao da postoje male varijacije na temu, recimo tako, pa su neki to koristili na način da su registrirali drukčije domenu nego što je samo ime tvrtke, međutim to više neće biti moguće. Vlasnici takvih domena imat će pravo prvenstva u registraciji dosadašnje adrese, ali uz naplatu. Korisnici besplatnih HR domena još jednom se pozivaju da provjere svoje kontakt podatke, eventualno naprave izmjene, jer u tijeku je usklađivanje adresnog prostora s novim pravilnikom. Sljedeći korak koji započinje na jesen je brisanje neusklađenih domena. Mnoga domaća web sjedišta tada će jednostavno nestati.